Dobrodošli u video lekciju iz matematike za drugi razred srednje škole. U ovoj ćemo video lekciji govoriti o krugu i kružnici. I posebno ćemo se osvrnuti na tangentu na kružnicu. Nakon ove lekcije moći ćete lijepo definirati krug i kružnicu, prepoznati pojedine dijelove kruga i kružnice, izračunati opseg i površinu kruga, te konstruirati tangentu na kružnicu. Prije nego krenete s radom, pripremite se. Ako već niste, uzmite papir i olovku, džepno računalo. Za ovu lekciju bit će vam potreban i pribor za crtanje, jer ćemo raditi neke konstrukcije. Kod primjera bi bilo dobro da se zaustavite i da pokušate riješiti sami. Tijekom lekcije imat ćete jednu križaljku koju ćete riješiti i na kraju ćete dobiti nekoliko zadataka za vježbu. Po potrebi, naravno, uvijek se možete vratiti na pojedine dijelove lekcije, pregledati ako je ostalo još nešto nejasno. Pa krenimo. Krug i kružnica su zapravo zanimljivi u svim područjima ljudskih djelatnosti. Ako malo pogledate oko sebe, ja sam uvjerena da ćete sigurno naći barem jedan predmet u obliku kruga ili kružnice. Ako pogledate i u mene, sigurno ćete uočiti jako puno krugova. O krugu i kružnici ste govorili već i u osnovnoj školi, pa ćemo sada još malo možda produbiti ili proširiti to vaše znanje o krugu i kružnici. Krenut ćemo lijepo s definicijom. Dakle, što je to kružnica, a što je krug? Kružnica sa središtem u točki S i polumjerom R je skup svih točaka ravnine koje su od te točke S udaljene točno za R. Kružnicu obično označavamo malim slovom K, pa u zagradi pišemo S i R, jer su to dva elementa koji određuju kružnicu, dakle njeno središte i njen radijus ili polumjer. Evo jedne kružnice. A što je krug? Krug polumjera R sa središtem u točki S je skup svih točaka ravnine, čija je udaljenost od te točke S manja ili jednaka R. Krug obično označavamo velikim slovom K, znači udaljenost bilo koje točke kruga do središta je uvijek manja ili jednaka R. Znači, to su sve točke unutar kružnice, uključujući i točku kružnice, jer ne samo da su manje, nego su i jednake R. Sad kad smo definirali krug i kružnicu, pogledajmo koji su to posebno zanimljivi dijelovi kruga i kružnice. Ako pogledamo lijevu sliku, uočimo najprije dužinu AB, koja prolazi kroz točku S, koja je središte naše kružnice. Kako zovemo tu dužinu? Zovemo je promjer. Uočimo sada dužinu SD, koja je zelenom crtom nacrtana na ovoj slici. Kako nju zovemo? To je udaljenost od središta do neke točke kružnice. To nam je polumjer ili radijus. A znate li kako zovemo ovu dužinu CD, dakle spojnicu dviju točaka na kružnici? Nju zovemo tetiva. Je li dužina AB tetiva kružnice? Što mislite? Tako je, dužina AB je također tetiva kružnice jer je to spojnica dviju točaka na kružnici. To je najdulja tetiva na kružnici. Pogledajmo sada ovu desnu sliku i uočimo dio kružnice između točaka D i C. Kako zovemo taj dio kružnice? To je kružni luk. Svakom kružnom luku pripada jedan određeni kut, dakle kut DSC. Je li znate kako se zove taj kut? Taj kut se zove središnji kut. Također, kružnom luku pripada i beskonačno mnogo obodnih kutova, dakle to je kut DEC, dakle kut koji spaja točke D i neku bilo koju točku na kružnici i točku C, dakle krajnju točku kružnog luka.
Pogledajmo sada još malo neke dijelove kruga. Prva slika, ako krenemo sa lijeve strane, prikazuje jedan dio kruga kojeg odsjeca tetiva. Kako se zove taj dio kruga? To je kružni odsječak. Pogledajmo srednju sliku. Sada imamo jedan dio kruga koji zapravo isjeca ovaj središnji kut unutar tog kruga, koji je omeđen, vidite, dvama radijusima i kružnim lukom. Taj dio kruga zovemo kružni isječak. Na trećoj slici imamo dvije kružnice koje imaju isto zajedničko središte. Kako se zovu kružnice koje imaju zajedničko središte? Zovu se koncentrične kružnice, a dio površine između tih koncentričnih kružnica zovemo kružni vijenac. Sljedeće što će nas zanimati je kako izračunati opseg kružnice i kruga. Znači, opseg kruga je zapravo duljina kružnice koja ga omeđuje, odnosno opseg kružnice. Pogledajmo sada ovakva tri slučaja. Ako imamo kružnicu radijusa 1 i ako je želimo odmotati da vidimo koliko je ona duga, vidimo da je ona duga 2pi. Znači, ako nam je radijus 1, opseg nam je 2pi. Pogledajmo kružnicu čiji je radijus 1/2. Ako želimo vidjeti koliko je duga ta kružnica, vidimo da je ona duga pi. Znači, ako je radijus 1/2, opseg je pi. Pogledajmo još jedan slučaj. Ako imamo kružnicu radijusa 2, da vidimo koliko je ona duga, vidimo da je ona duga 4pi. Odnosno, za radijus 2, opseg je 4pi. Ako pogledamo omjer opsega i promjera kruga ili kružnice, vidjet ćemo da je to uvijek isti broj i to je upravo broj pi. To je dakle definicija broja pi kao omjer opsega i promjera kruga ili kružnice. Iz ovog dobivamo formulu za opseg kruga, to je 2rpi. Sad ćemo riješiti primjer 1. Primjer 1 kaže, otac i sin prešli su biciklima stazu dugu 720 metara. Kotač očeva bicikla napravio je 300 okretaja. Pitamo se koliko je okretaja napravio kotač sinova bicikla ako je polumjer njegova kotača za 4 cm manji od očeva. Pa pogledajmo. Znači, trebali bismo nekako izračunati polumjer očevog kotača, onda ćemo lako naći polumjer sinovog i sve ostalo što nam se traži. Pa ćemo najprije zapravo vidjeti koliki je opseg kotača očevog bicikla. Ako je prešao 720 metara i napravio 300 okretaja, dakle ako 720 metara podijelimo sa 300, dobit ćemo 2,4 metra ili 240 cm. To nam je opseg očevog kotača. Dakle, on iznosi 240 cm. Sad kad mu znamo opseg, lako mu nađemo polumjer iz formule za opseg kruga. Dakle, polumjer ili radijus će biti 240 dijeljeno 2pi, znači opseg dijeljeno 2pi. Dobit ćemo da je polumjer očevog kotača 38,2 cm. Kako je sinov za 4 cm manji, lako vidimo da je opseg sinovog kotača 34,2 cm. Sada možemo izračunati i opseg kotača sinovog bicikla. Dakle, on je 2 puta radijus puta pi, znači 2 puta 34,2 pi i to je jednako 214,9 cm. Sad kad znamo njegov opseg, lako možemo izračunati koliko je napravio okretaja. Tako da ukupnu duljinu podijelimo sa opsegom. S tim da moramo pripaziti jer nam je duljina staze u metrima, pa ćemo i ovih 214,9 cm napisati kao 2,149 m. Kad 720 podijelimo sa 2,149,
dobit ćemo 335 okretaja. I to je odgovor na naše pitanje. Sljedeće što će nas zanimati vezano uz krug, to je njegova površina. Pogledat ćemo ovakvu jednu animaciju. Ovdje imamo krug koji je podijeljen na 6 kružnih isječaka. Ako te isječke posložimo kao što je ovdje prikazano na slici, dobit ćemo nekakav lik koji vam liči na koji geometrijski lik kojeg znate. To je paralelogram. Pogledajmo sada, ako povećamo broj tih kružnih isječaka, ako podijelimo krug na još više kružnih isječaka, 7, 8, 9 i tako dalje, i opet ih razložimo ovako kao što je prikazano u ovoj animaciji. Vidimo da naš lik se više i više sliči na paralelogram, kojem je zapravo duljina RP, pola opsega kruga, a visina mu je R, ili polumjer kruga. Ako taj N, broj tih isječaka, povećavamo, što više povećavamo, dobit ćemo taj geometrijski lik sve slični paralelogramu. Ako bi taj N išao u beskonačno, onda bismo baš dobili paralelogram. I od tu zapravo izvodimo formulu za površinu našeg kruga. Znači, površina kruga bit će jednaka površini paralelograma, a površina paralelograma se računa kao stranica puta visina. Naša stranica je RP, a visina je R. Tako dolazimo do zaključka da površina kruga, čiji je polumjer R, iznosi R na kvadrat pi. Vjerujem da vam je ova formula već i poznata, a sad vam je možda malo jasnije zašto je ta formula upravo takva. Evo jedan zadatak za državne mature u kojem se koristi upravo ta formula za površinu kruga. Na skici je prikazan pravokutnik, dimenzija 12,8 cm puta 5 cm, u koji je ucrtan polukrug. Evo vidite tu skicu. Površina osjenčanog dijela pravokutnika jednaka je površini ucrtanog polukruga. Koliki je polumjer polukruga? I onda su nam bili ponuđeni ovi odgovori. Mi ćemo izračunati i tako ćemo naći koji je zapravo odgovor točan. Ako malo razmislimo, znači ako je površina osjenčanog dijela pravokutnika jednaka površini ucrtanog polukruga, što možemo zaključiti? Evo, izračunajmo najprije površinu samog pravokutnika, to je znači duljina puta širina, 12,8 puta 5, dobijemo da je to 64 cm kvadratna. Ako je osjenčani dio upravo jednak polukrugu, to znači da je zapravo površina polukruga polovina površine pravokutnika. Pa je prema tome cijeli krug jednak površini pravokutnika, pa je površina kruga jednaka 64 cm kvadratna. I stećemo površine izračunati naš R koristeći formulu za površinu kruga da je R na kvadrat pi jednako 64. Ovdje je najbolje da kad koristite kalkulator da utipkate, da odaberete tipku na kojoj stoji baš pi, pa tek na kraju da zaokružite rezultat da biste dobili što točniji rezultat, pa ćemo dobiti da je R jednako 4,51 cm, što vidimo da nam je to odgovor pod C. Sada ćemo riješiti i primjer 2. Zadan je jednakostranični trokut površine 16 korijena iz 3 cm kvadratnih i tri sukladne kružnice čija su središta vrhovi tog trokuta, a duljine polumjera jednake su polovini duljine stranice trokuta. Vaš je zadatak da nacrtate skicu i izračunate dio površine trokuta koji nije prekriven kružnicama.
Pokušajte sad zaustaviti lijepo video i pokušajte nacrtati sami tu skicu iz zadatka. Evo, ja se nadam da je skica otprilike ovakva. Znači imamo jednakostraničan trokut, vrhovi naše tri sukladne kružnice su upravo vrhovi tog trokuta, a polumjeri su im polovice stranica tog trokuta. Nas zanima koliki je ovaj dio trokuta koji nije prekriven kružnicama, dakle ovaj svijetli dio. Kako ćemo to izračunati? Možemo jednostavno iz površine trokuta izračunati stranicu tog trokuta. Znamo da je površina jednakostraničnog trokuta a na kvadrat korijena iz 3 kroz 4, odnosno da je a na kvadrat korijena iz 3 kroz 4 jednako 16 korijena iz 3. Odavde možemo lako izračunati da je stranica našeg jednakostraničnog trokuta 8 cm. Ako je stranica 8, iz uvjeta zadatka znamo da je radijus naših kružnica polovina te stranice, odnosno 4. Ako sad znamo da je radijus kružnica 4, ako malo bolje pogledamo sliku, koliki dio kruga zauzimaju ovi kružni isječci koje odsjeca trokut na tim kružnicama? Znamo da jednakostraničan trokut, onaj kojemu su sva tri kuta jednaka, iznosi 60 stupnjeva. Znamo da je puni krug 360 stupnjeva. Odatle možemo zaključiti da je zapravo svaki ovi isječak šestina površine kruga. Kako imamo tri takva isječka, znači da imamo tri šestine površine kruga. Odnosno, kad skratimo, to je jedna polovina, a površinu kruga računamo kao r na kvadrat pi i to je jednako 8 pi. Znači da ova tri isječka koje trokut isjeca iz kruga su površine 8 pi. Ono što nas zanima je ono što ostane kad oduzmemo te isječke, znači taj dio koji ostaje će biti površina cijelog trokuta minus 8 pi. I dobit ćemo da je to 2,58 cm kvadratnih. Pogledajmo u kakvom odnosu mogu biti kružnica i pravac. Vidimo da imamo tri različita slučaja. U prvom slučaju kružnica i pravac nemaju zajedničkih točaka. To će biti kada je udaljenost od središta do pravca veća od radijusa. U drugom slučaju vidimo da pravac i kružnica imaju jednu zajedničku točku. To će biti kada je udaljenost od središta do pravca upravo jednaka r. Takav pravac koji s kružnicom ima jednu zajedničku točku zovemo tangenta, tangenta na kružnicu. Točka u kojoj pravac dodiruje kružnicu zove se diralište ili dirališna točka. I treći nam je slučaj kad pravac i kružnica imaju dvije zajedničke točke. To će biti kada je udaljenost od središta do pravca manja od radijusa i takav pravac zovemo sekanta. Sada ćete prije nego nastavite dalje sa lekcijom riješiti jednu križaljku. Možete joj pristupiti ili putem ove poveznice ili da skenirate QR kod pa riješite križaljku. Kad to napravite, vratite se ponovno na lekciju. Evo nas natrag. Prije nego krenemo sa konstrukcijama tangenti, dokazat ćemo jednu tvrdnju. Tvrdnja glasi, neka je S središte kružnice i D točka na kružnici. Tangenta kružnice u točki D okomita je na pravac SD. Mi ćemo ovo dokazati kontradikcijom. To znači da ćemo pretpostaviti suprotno od onog što tvrdnja kaže, ako nakon toga dobijemo neki zaključak koji je besmislen, zaključit ćemo da je naša tvrdnja bila istinita. Pa krenimo. Pretpostavimo suprotno. Dakle, tangenta nije okomica na pravac SD. Ako tangenta nije okomica, tada okomica siječe tangentu u nekoj točki koju ćemo nazvati T. Evo pogledajmo i sliku.
Odabrat ćemo još i točku D1, takvu da je udaljenost od D1 do T jednaka udaljenosti od naše točke D do T. Sada ćemo tu uočiti dva pravokutna trokuta, jer je ST okomica, pa je trokut STD1 pravokutan i STD je pravokutan. Hipotenuza u trokutu STD1 je SD1, pa ćemo primijeniti Pitagorin poučak. Znači, vrijedit će da je D1S na kvadrat jednako D1T na kvadrat plus TS na kvadrat. To smo zaključili iz pravokutnog trokuta STD1. No, kako smo rekli da je D1T jednako DT, možemo pisati da je T1T na kvadrat isto što i DT na kvadrat. Pa je sljedeća jednakost kaže DT na kvadrat plus TS na kvadrat je jednako, a to ako pogledamo ovaj drugi pravokutni trokut STD je upravo hipotenuza tog trokuta, što znači da je to jednako ds na kvadrat, odnosno taj ds nije ništa drugo nego radijus naše kružnice. Ako je d1t na kvadrat jednako r na kvadrat, onda je d1t jednako r. Prema tome, što smo sada dobili? Dobili smo da je i točka d1 točka kružnice koja leži na tangenti. Znači da smo dobili da tangenta ima dvije zajedničke točke s kružnicom, točku D i točku D1, što naravno ne može biti jer smo rekli da je tangenta pravac koji dodiruje kružnicu u samo jednoj točki. Znači, dobili smo nešto što je nemoguće, pa ćemo zaključiti da tangenta mora biti okomica na pravac SD. Time smo dokazali našu tvrdnju. Sad kad smo vidjeli da je tangenta okomica na radijus, možemo lako konstruirati tangentu na kružnicu. Imaćemo dva slučaja, jedan kad je točka na kružnici i drugi kad je točka izvan kružnice. Šta mislite šta će se dogoditi ako je točka unutar kružnice? Možemo li tada povući tangentu kroz tu točku? Naravno da ne možemo, jer će svaki pravac kroz tu točku zapravo biti sekanta naše kružnice, znači morat će je sjeći u dvije točke. Zato ćemo promatrati samo ova dva slučaja. Pa pogledajmo prvi slučaj ako imamo kružnicu i točku na kružnici. Kako ćemo nacrtati tangentu? Prvo ćemo spojiti S i T, to je naš radijus. I jednostavno ćemo konstruirati okomicu na ST kroz točku T. Time smo dobili našu tangentu. Sad ćemo pogledati i drugi slučaj, znači ako je točka izvan kružnice. Što mislite koliko ćemo imati tangenti na kružnicu iz točke izvan kružnice? Ako ste promislili ili rekli dvije, točno ste promislili. Da vidimo kako tražimo tangentu iz točke izvan kružnice. Prvo što ćemo napraviti je da ćemo spojiti S i T. Želimo konstruirati kružnicu čiji je promjer upravo ST. Znači da ćemo naći polovište te dužine tako da ćemo ju konstruirati simetralu. I sada ćemo nacrtati kružnicu čiji je promjer ST. Točke u kojima ta kružnica sjeće našu zadanu kružnicu su upravo točke koje kad spojimo sa našom točkom T dobit ćemo tangente. Sigurno će biti radijusi okomiti na te pravce zato što su to zapravo obodni kutovi nad promjerom ove naše veće pomoćne kružnice. Tako smo konstruirali tangentu u točki izvan kružnice. U primjeru trećem, zadana su nam ovakva dva pravca u ravnini, trebamo nacrtati dvije kružnice kojima su ti pravci tangente. Ako razmislimo, vidjet ćemo da možemo nacrtati beskonačno mnogo kružnica kojima su ova dva pravca tangente. Ja ću ovdje za vježbu nacrtati jednu, a vama ću ostaviti da nacrtate još jednu. Kako to radimo?
Najprije ćemo odrediti simetrale kutova koje zatvaraju ova dva pravca. Kako oni zatvaraju dva para sukladnih kutova, imat ćemo dvije simetrale. Na bilo kojoj od tih simetrala označit ćemo bilo koju točku. Povući ćemo okomicu kroz tu točku na jedan od krakova ovog kuta. To će nam biti presjek te okomice sa krakom će biti dirališna točka naše tangente. I tako smo dobili jednu od kružnica čiji su ovi pravci tangente. Vi, dakle, za vježbu napravite još jednu. Pogledajmo sad ovakav primjer. Imamo zadane dvije kružnice. Naš je zadatak da konstruiramo zajedničke tangente na te dvije kružnice. Razmislit ćemo najprije koliko zapravo zajedničkih tangenti imaju ove dvije kružnice. Ako ste zaključili da su četiri, dobro ste zaključili. Dvije će biti vanjske i dvije će biti unutarnje. Ja ću ovdje pokazati kako ćemo konstruirati vanjske, a vama je jedan od zadataka za vježbu da konstruirate unutarnje tangente. Pa krenimo. Znači, uočit ćemo te dvije kružnice sa središtima S1, S2 i radijusima R1 i R2. Prvo što ćemo napraviti je da ćemo konstruirati kružnicu sa središtem S1 radijusa R1 minus R2. Nakon toga ćemo povući iz točke S2 tangente na tu novu malu kružnicu. Tangente iz točke na kružnicu već znamo raditi. Uočit ćemo dirališne točke DT1 i DT2 na toj maloj kružnici. Povući ćemo polupravce iz S1, DT1 i S1, DT2. Ti pravci će sjeći našu kružnicu u D1 i u D2. Sada je dovoljno da povučemo usporedne pravce sa pravcem S2 DT1 kroz točku D1 i S2 DT2 kroz točku D2. Time smo dobili vanjske zajedničke tangente naših dviju kružnica. Znači, udaljenost između DT1 i D1 je upravo jednaka R2, radijusu ove manje kružnice. Kad smo nacrtali usporednice, dobili smo zapravo zajedničke tangente male i velike kružnice. Riješit ćemo sada primjer peti. U primjeru petom trebamo odrediti opseg i površinu kruga sa slike ako udaljenost od točke A do točke C iznosi 4 cm, a udaljenost od točke A do dirališta tangente i kružnice 8 cm. Označimo najprije na ovoj našoj skici ono što nam je poznato. Znamo da je udaljenost od C do S istaka udaljenost od S do B i da je to naš radijus. To je ono zapravo što trebamo odrediti. Kad odredimo radijus, lako ćemo izračunati i opseg i površinu kruga. Znamo da je udaljenost od A do C 4 cm, a udaljenost od A do B 8. Sada ćemo primijeniti Pitagorin poučak na trokut ABS. Vidimo, znamo da je on pravokutan jer je pravac AB tangenta na našu kružnicu, pa je okomit na radijus. Hipotenuza tog trokuta je stranica AS koja iznosi R plus 4. Katete su 8 i R. Kad uvrstimo ove vrijednosti u Pitagorin poučak, kad izračunamo, sredimo taj izraz, dobit ćemo da nam je R jednak 6. Sad kad znamo R, znamo kako se računa opseg i površina, izračunamo da je opseg 2 puta 6, da je to 12 pi, a da je površina r na kvadrat pi, odnosno 36 pi. Evo ga, stigli smo do kraja naše lekcije, još su vam ostali jedino zadaci za vježbu. Možete im pristupiti ili putem ove poveznice ili ako očitate QR kod. Ja vam želim ugodan ostatak rada.